Dobar dan, drage učenice i dragi učenici i dobrodošli u video lekciju iz glazbene kulture za četvrti razred u kojoj ćemo nakon dugo vremena malo zapjevati. Za ovaj nastavni sat pripremite kajdanku i nešto za pisanje te svakako čašu vode da ne izgubite glas. Nakon ove nastavne jedinice moći ćete otpjevati tonove do, re, mi, fa, sol, la solmizacijom, otpjevati pjesmu Miš mi je polje popasel solmizacijom, te otpjevati tu istu pjesmu tekstom uz video zapis. Evo ovdje imamo jedan notni modulator koji će nam pomoći da se upjevamo, a ujedno i ponovimo tonove do, re, mi, fa, sol. Prvo ću ja otpjevati svih pet tonova uzlazno i silazno, zatim na moj znak vi ponovite, a ja ću tijekom vašeg pjevanja mumljati. Može? Evo, krećemo. Do, re, mi, fa, so, fa, mi, re, do, sa, vi. Odlično. Sad ćemo na isti način uvježbati još nekoliko fraza. Ja ću otpjevati, dok ja pjevam vi slušajte, a onda ću ja mumljati, a vi ćete pjevati. Ajmo. Do, re, mi, mi, re, do, sad vi. Do, re, mi, fa, so, so, so. So, fa, mi, fa, so, so, so. Sad vi. Odlično. Ovdje imamo jedan melodijsko-ritamski primjer u tročetvrtinskoj mjeri koji ćemo sad naučiti pjevati. Ja ću vam primjer otpjevati i tijekom pjevanja ću obilježavati dobe kucanjem na ovaj način. Poslušajte kako zvuči primjer. Do, re, mi, fa, so, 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 fa, mi, re, do. Evo, kao što možete čuti, primjer je dosta jednostavan. Počinje tonom do, u prvom taktu postupno uzlazi, u drugom taktu imamo tri tona so, najviše tonove. U trećem taktu postupno silazi i u četvrtom taktu je ponovno ton do. Od notnih vrijednosti u primjeru imamo četvrtinku za koju znamo da traje jednu dobu, odnosno jedan otkucaj. Imamo osminke koje traju pola dobe, odnosno pola otkucaja, odnosno na jedan otkucaj imamo dvije osminke. I na kraju imamo polovinku s točkom koja traje cijeli takt u trodobnoj mjeri, dakle tri dobe. Evo, primjer ću vam otpjevati još jednom, poslušajte i sad tijekom mojeg pjevanja možete kucati zajedno sa mnom. Do, re, mi, fa, so, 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 fa, mi, re, do. Evo. Neki od vas su možda već i naučili ovaj primjer, ali sad ćemo ga naučiti dio po dio. Ja ću otpjevati prva dva takta, nakon toga ću ja mumljati, a vi ćete otpjevati i tijekom pjevanja možete kucati. Evo, poslušajmo.
Do, re, mi, fa, sad vi. Super, ajmo još jednom to ponoviti. Jen, dva, tri. Do, re, mi, fa, so, so, so. Sad vi. Odlično. Ajmo sad zajedno otpjevati cijeli primjer. Jeste li spremni? Jedan, dva, tri. Do, re, mi, fa, so, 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 fa, mi, re, do. Odlično. Ok, evo sad ću ja još jednom otpjevati primjer od početka do kraja. Ali ću promijeniti jedan ton. Vaš zadatak je prepoznati koji ton sam promijenila. Može? Ajmo. Pjevat ću sa na. Na, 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 na. Vjerujem da je sad već veći dio vas primijetio o kojem se tonu radi, ali ću otpjevati još jednom za svaki slučaj. Slušajte. Na, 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 na. Mislim da ste sad već svi prepoznali da sam zapravo ovaj ton promijenila, odnosno otpjevala sam ga malo više. I to je zapravo ton la koji ćemo mi danas naučiti. A ton la izgleda ovako. Evo, ovdje možete vidjeti ton la. Poslušajte sad cijeli primjer solmizacijom. Do, re, mi, fa, so, la, so, fa, mi, re, do. Ok, ajde sad probajte vi zajedno sa mnom jednom otpjevati ovaj primjer solmizacijom. Jedan, dva, tri. Do, re, mi, fa, so. Do. Ok, a sad da čujem samo vas. Može? Jedan, dva, tri. Eto, naučili ste ton la. Bravo. Evo ovdje imamo još jedan notni modulator, a sad smo u njega ubacili i naš ton la, koji se nalazi u drugoj praznini u crtulju. I sad ćemo malo vježbati da vam ton la što bolje sjedne. Ja ću otpjevati jednu frazu, pokazivat ću tonove koje pjevam i tijekom pjevanja ću kucati, ali ovaj put dvodomnu mjeru, na ovaj način. Naglašena, nenaglašena. Naglašena, nenaglašena i tako dalje. Vi se možete slobodno uključiti, kucati u bilo kojem trenutku ako vam odgovara, a pjevat ćete nakon što ja završim frazu, ja ću tijekom vašeg pjevanja opet mumljati. Evo, možemo početi. Prva fraza. Do, re, mi, fa, so. Sad vi.
sad vi. Do, re, mi, fa, sol, la, so, la, so, fa, mi, re, re, do. Evo mala pauza, ako imate popite malo vode da vam bude lakše. I krećemo dalje. Ova fraza će biti možda još malo teža. Pažljivo ju slušajte i pokušajte ju što bolje zapamtiti. Slušajte. Do, mi, fa, so, so, la, la, so, la, la, so, sad vi. Ok, vjerojatno ste primijetili da na početku nisam išla postepeno, nego sam preskočila ton re, išla sam s tona do, odmah na ton mi. Pripazite na taj početak i idemo još jednom. Slušajte. Do, mi, fa, so. Ok, idem dalje. Fa, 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 mi, mi, re, re, so, sad vi. Pa ja. Fa, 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 mi, mi, re, re, do, sad vi. Jeste li primijetili da su ove dvije fraze koje počinju tonom fa dosta slične? Samo što prva završava tonom so, a druga završava tonom do. Sad ću otpjevati obje fraze jednu nakon druge, a vi ponovite zatim opet iza mene jednu iza druge. Slušajte. Fa, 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 mi, mi, re, re. Do, sad vi. Ok, dobro. Ajmo se prisjetiti još jednom prve fraze da ju ne zaboravimo. I onda ćemo se ponovo prisjetiti ovih dviju fraza. Prvo ja, pa vi. Do, mi, fa, so, so, la, la, so, la, la, so, sad vi. Povežimo prvu i drugu frazu.
Prvo ću ja otpjevati obje fraze u cjelini, a zatim vi ponovite. Do, mi, fa, so, so, la, la, so, la, la, so, fa, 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 mi, mi, re, re, so. Do, sad vi sve. Smo otpjevali obje fraze, odnosno sve tri fraze u cjelini. Ja vjerujem da vam je melodija ove pjesmice poznata. Je li tako? Tako je. To je pjesma Miš mi je polje popasao. Bye.